Zima donosi svoje izazove za biljke, često ih izlažući niskim temperaturama i hladnim vjetrovima. No postoji fantastični saveznik prirode koji može pružiti esencijalnu pomoć biljkama tijekom ovih hladnih mjeseci. A najbolje od svega, potpuno je besplatan i bacate ga u smeće. Radi se o pepelu, nus proizvod sagorijevanja koji ima iznenađujuće korisna svojstva. Pokazati ćemo vam dvije metode korištenja. Prva je da ga jednostavno posipate oko korijena biljaka i iznenadit ćete se rezultatima. Pepeo djeluje kao pokrivač zadržavajući toplinu i štiteći korijenje od niskih temperatura. Također pridonosi boljoj cirkulaciji zraka u tlu i pruža dodatne minerale koji su korisni za rast biljaka. Druga metoda je da u pola litre vode dodate 1 žlicu pepela i dobro promiješate. Zalijte biljke u vrtu. U tekućem obliku prodrijet će duboko u zemlju. Pepeo sadrži razne minerale uključujući kalcij, kalij, fosfor i mikroelemente poput željeza, cinka i mangana, pružajući biljkama važne hranjive tvari za optimalan rast i razvoj. Njegova bogatstva mineralima čine ga korisnim dodatkom za održavanje plodnosti tla i poticanje zdravog biljnog života. Dragi prijatelji, svakako se pretplatite na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo nove savjete. Hvala vam puno. Pozdrav!